A u Rijeci je proteklog vikenda održan 19. međunarodni turnir u karateu Croatia Open. Od 2009. kada mu je Rijeka prvi put bila domaćin, turnir je izrastao u jedno od najkvalitetnijih natjecanja u ovom dijelu Europe. Dvorana centra Zamet 11. put domaćin je otvorenom prvenstvu u karateu na kojeg se ove godine prijavilo 26 zemalja sa svojim karate momčadima. Svoju vještinu došlo je pokazati, odmjeriti se s drugima 2000 sudionika. Tu su naravno treneri, pratnja, karatisti uzrasnih kategorija od kadeta juniora do mlađih seniora. Tu je i hrvatska momčad, pa riječ o njoj. Pa mislim da je stanje izvanredno. Pomladili smo reprezentaciju što se tiče stručnog kadra. Zaista smo jedan dobar tim i mislim da idemo u pravom smjeru, što pokazuju na kraju krajeva i rezultati i organizacija jednog ovakvog turnira. Turnir je, kažu nam organizatori, napunio hotele u Opatiji i Rijeci, uistinu jedno od velikih sportskih događanja. Ovdje je i 40 sudaca s međunarodnim licencama, svakako lijepa promocija za Rijeku i ovaj kraj. Za 7 zemalja, među njima i Hrvatsku, ovo je izborni turnir za sudjelovanje na svjetskom prvenstvu u karateu u Čileu. Mi na svjetskom prvenstvu nastupamo sa kompletnim kategorijama, ići apsolutno svi, to je popunjene su sve kategorije i nadamo se odličnim rezultatima. 8 ih se trenutačno plasiralo, 8 je plasirani plasmana u svim kategorijama, tako da je velika delegacija. Znači, skoro polovica reprezentacije je iz Rijeke. Mi smo inače okosnica hrvatskog karatea. Organizator velikog sportskog susreta je Hrvatski karate savez uz tehničku pomoć Karatet kluba TAD Rijeka.